U petak 13. rujna prošli tjedan Papa Franjo posjetio je Indoneziju, Papa Novu Gvineju i Singapur. I na tom međureligijskom sastanku sa mladima rekao je ovo. Tutte le religioni sono un cammino per arrivare a Dio. Because every religion is a way to arrive at God. Sve religije su putovi do Boga. To je prijevod njegove izjave. A ovu izjavu možete vidjeti također na službenom transkriptu iz Vatikana. Također, članak koji je izdan u katoličkom časopisu kaže da je to nova kontraverza pape, da sve vjere vode ka Bogu. I još k tome da smo svi Božja djeca. Nikako se ne mogu složiti sa ovom konstatacijom, zato što se niti Biblija ne slaže, a razloge za to ću vam predočiti u video koji slijedi, zato ostanite sa mnom. Ja sam Dario Kovačević, dobrodošli na YouTube kanal Biblija na dlanu. Meni bi bilo zadovoljstvo da i do vas dođe besplatno sveto pismo koje vam želim podijeliti, da sami provjerite istinu. Zato pošaljite svoje podatke i provjerite gdje trebate slati, što trebate slati na mojoj stranici, web stranici biblijanadlanu.com. Vrlo jednostavno i besplatno je kao što sam rekao. A besplatno je zato što donatori, moram ih pohvaliti, ovaj mjesec su baš bili učestali. Hvala vam na tome i Bog će vas blagosloviti zato što vidite i sami da te Biblije sežu ljude koje to zanima. Isto tako valja naglasiti da spremam malu turneju. Mnogi su mi rekli, mi želimo da se sretnemo s tobom, da razgovaramo, pa bit će prilika na ovim mjestima gdje ću propovijediti. Dakle, kao što vidite, to će biti Rijeka, Virovitica i Beograd u narednom periodu, pa ako želite da vas informiram o detaljima mog gostovanja u tim mjestima, napišite mi mail na biblijanadlanu@gmail.com i ja ću vas svakako informirati i reći vam detalje o određenim mjestima. Tako da idemo mi sada na našu temu. Evo nekoliko redaka koji će nam objelodaniti zašto ova kontraverzna izjava ne može imati biblijsko uporište. Idemo početi sa onom najpoznatijom Isusovom izjavom. Isus mu reče, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k ocu osim po meni. Jedini put koji nas vodi direktno ka ocu, koji je kao ljestve povezan sa nebom, koji nas vraća u zagrljaj samoga Boga je upravo Isus Krist. Nema drugog puta, nema druge religije koja može nama omogućiti direktan pristup ka Bogu. To je omogućio Isus, a druge religije to ne naučavaju. Tako da Isus je jedini put i zato će nam djela apostolska to potvrditi. I nema ni u kom drugom spasenja, nema uistinu pod nebom drugoga imena dana ljudima po kojem se možemo spasiti. Kao što vidite, ne postoji drugo ime pod nebom, ne postoji druga religija, postoji samo Isus Krist koji nas vraća u duhovno ozračje, u budućnost, u vječni život. On će nas uskrsnuti. Druge religije mogu naučavati svakake druge stvari, međutim jedino je ime Isus koje nama daje budućnost i zato nisu sve religije koje nas vode ka Bogu. I sad će nam biti jasnije kad pročitamo sljedeći redak. Isus kaže, i druge ovce imam koje nisu iz ovog tora i one mi valja dovesti i čuće glas moj i bit će jedno stado i jedan pastir. Kao što vidite, Isus nije rekao imam puno torova, imam 1000 torova, imam 100 religija preko kojih vi možete doći ovdje. A ne. Isus je rekao, postoji samo jedan tor, ali u drugim torovima ima mojih ovaca. To znači da u okrilju drugih religija postoje ljudi koji odgovaraju na svjetlost nebesku. Kad im Bog govori kroz savjest i kada ih upućuje, oni slušaju taj glas i sa svjetlošću koje ih je obasjela od prije, one slijede tu svjetlost nebesku i vidite, Bog će njih u konačnici prebaciti na onaj uski put. E
vidite, Bog sam nam objašnjava o čem se radi. Postoje, dakle, mnogi torovi, ali to nisu pravi torovi. Isus je sam rekao, ja ću njih dovesti i oni će biti u jednom toru, u toru istine i u duhu i istine. Vidite, to je ono što je Isus naučavao. Nije rekao, ti možeš ostati u stanju u kojem jesi, gdje god jesi, Bog te prihvaća i sve u redu. Ma Bog prihvaća svakog grešnika, ali ga vadi iz trenutnog stanja u nešto bolje. I to je ono što je Ilija pozivao na ljude. Vidite, to je bila reformacija, to je bio poziv. Jer ne možemo mi služiti bilo kome. On nas decidirano poziva. Pazite šta je rekao. Ilija pristupi svemu narodu i reče, dokle ćete hramati na obje strane? Ako je Jahve Bog, slijedite ga. Ako je Baal, slijedite njega. A narod mu nije ništa odgovorio. I nije mu od srama ništa mogao odgovoriti, jer sami znaju da su slijedili razne druge bogove i Baala, lažnog boga, i morali su se opredijeliti za Boga. I onda je tek došao blagoslov. Ma možemo mi se klanjati kome god hoćete, ali tek kada se okrenemo ka stvoritelju, dobit ćemo puninu blagoslova i procvjetat će i naš osobni duhovni život, a i naša priroda koja je razvaljena upravo zbog prokletstva, jer svi smo se okrenuli od Boga živoga. I zato je jako važno naglasiti, ljudi moji, moramo se okrenuti ka Bogu. A ova izjava od pape potvrđuje samo stanje, kaže, ma nema problema, ostani ti ono što jesi, ne treba nikakva promjena, a vidite, Isus je nama dao drugačiji nalog. Dao nam je nalog da idemo propovijedati, da idemo ljude maknuti sa širokog puta na uski put. Idite dakle i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih čuvati sve ono što sam im propisao. A ja sam s vama svaki dan sve do svršetka vremena. I kao što vidite, nama Isus kaže, idite i sve narode učinite učenicima mojim. To je nalog koji vam dajem. Ja želim da oni spoznaju mene, da oni nauče da postoji samo jedan put. I kao što će reći u Efežanima, jedna vjera, jedno krštenje, jedan Bog. I to je ono na šta nas Bog želi vratiti. Ja vas želim uputiti na put spasenja, a znate u Svetom pismu da nažalost je malo ljudi koji idu tim putem. I on poziva sve ljude, baš da uđu na uska vrata i da odaberu taj uski put. Uđite na uska vrata, jer su široka vrata i širok put koji vodi u propast i vrlo mnogi njim idu. Nasuprot, uska su vrata i tjesan put što vodi u život i malo ih ga samo nalazi. Vidite, dragi moji, da postoji samo dvije opcije. Ne postoji 100 puteva Bogu. Postoji samo dvije opcije, život ili smrt, i pravi odnos sa Bogom i lažni. U konačnici samo je uski put pravi put. Postoji samo jedan put. Nisu sve religije dobre, niti točne, jer su krivi putovi, to su stramputice, i Bog nas želi od toga sačuvati. Drugim riječima, trebaju se ljudi upoznati sa spasiteljem, trebaju naučiti tko je pravi Gospod Bog, da ga mogu slijediti. To je ono što Bog želi, da mi znamo što je i tko je. Vidite, da se i papa držao svoje izjave koje je rekao 2016. godine, ne bi bilo problema. Isti taj dokument se može pronaći na istoj toj stranici gdje je on, kao što vidite, rekao da je Isus jedini put spasenja. Vidite, Isus je jedini put spasenja. Ni jedna druga religija niti vjera ne mogu omogućiti nama spasenje. To može samo Isus Krist, i slijediti možemo samo njega. A što se tiče prave crkve, jedine crkve, mislim da će to biti jako dobra tema za sljedeći video, da vidimo koje su karakteristike prave Božje crkve i kako da je prepoznam u današnje vrijeme. Do onda, neka vas Bog blagoslovi, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji.